Na granični prijelaz Babul Heva svaki dan stiže sve više međunarodne pomoći koju primaju partnerske organizacije UN-a. Pomoć se potom šalje u potresom pogođena područja na sjeverozapadu Sirije. Vozači kamiona ne govore o poteškoćama s kojima se suočavaju. Prevoze medicinsku pomoć, šatore i prehrambene proizvode. Bit će isporučeni prehrambeni proizvodi kao i medicinska pomoć i šatori. Do sad je iz Katara stiglo 400 šatora, od kojih ćemo napraviti kamp za ljude koji su na otvorenom. Volonteri brzo postavljaju šatore, a partnerske organizacije sarađuju s Ujedinjenim narodima kako bi porodice smjestile u kampove i osigurale im grijanje kako ne bi ostajali vani na hladnoći. Međutim, oni koji su pogođeni potresom raspoređeni su na više mjesta. Ovdje u području Džisr Eš-Šugur za njih je podignuto sklonište usred kampa. Fatimina glavna briga je da se njene dvije kćerke ne smrznu dok njihov otac traži bolji smještaj. Krenule smo s ostalim mještanima. Kuća nam je ranije bombardovana, a sada je još više uništena nakon potresa. Nismo smjele ostati. S djecom sam došla ovdje, a ništa nismo ponijele. U teškim životnim uvjetima mnogi nastoje ublažiti tegobe starih osoba. Velika je patnja ljudi pogođenih potresom. Kad je riječ o pomoći, smatraju da im je neophodna obnova domova. Ne traže ništa više od toga. صاحب الخلف الجزيرة ريف إدلب